škole, dragý, nám je dal Sima možnosť, da budemo još bolji ljudi. Da pomažemo jedni drugima, da budemo zadovoljni, da budemo spremni uvijek pomoći slabije. I eto u tom duhu da provedemo ove lijepe Bombarika. Iskrene želje postačima da lijepo u rahatluku, srbežluku isposte ovaj naš svečani mjesec. I svaki Ramazan posmatram kao priliku i kao događaj koji će učvrstiti našu vjeru i dati nam snage da iz svih nemoga izađemo još jači, još bolji i da činimo samo dobro.